Prelazimo na pitanja za današnju sjednicu. Prva se u knjigu vijećničkih pitanja upisala vijećnica Zlata Kurelac koja ima 2 pitanja i oba dva upućuje gradonačelniku. Gospođo Kurelac, izvolite. Zahvaljujem se predsjedniče. Prije svega srdačan pozdrav vama predsjedniče, gradonačelniče, zamjenicima, svim vijećnicima, prisutnima i slušateljima Radio Oglina. Za početak imam jednu digresiju, molim vas samo da mi dozvolite. Iz svoje ustanove imam informaciju da je epidemiološka situacija trenutno dobra u Oglinu, te se zahvaljujem svim našim građanima na odgovornom ponašanju jer tako štite svoje zdravlje i zdravlje drugih. I naravno nadam se da će takva situacija biti i u buduće. Mogu sad prijeći na pitanje. U Ivanovoj kući bajki raspisan je natječaj za prijam u radni odnos na određeno vrijeme za radno mjesto pedagoga animatora. Postavlja se pitanje obzirom na smanjenje posjeta u Ivaninu kuću bajku, što je uzrokovano situacijom zbog koronavirusa. Ima li uopće potrebe za takvim zapošljavanjem i također hoće li trošak zapošljavanja biti na teret proračuna jer je za očekivati da će vlastita sredstva kuće biti smanjena zbog smanjenih posjeta, a time i nedostatna za funkcioniranje. Drugo pitanje je vezano uz tvrtku Renete Hogulina. Naime, do mene je došla informacija o tome da jedan dio radnika napušta tu tvrtku i da je upitno funkcioniranje iste. I molim vas gradonačelniče da odgovorite imate li informacije kakva je budućnost ove tvrtke koja je u našoj poduzetničkoj zoni izgradila svoj pogon i zaposlila jedan dio radnika s našeg područja. Zahvaljujem na pitanjima. Odgovor će dati gradonačelnik. Izvolite. Pa što se tiče prvog pitanja o zapošljavanju pedagoga i animatora, o tome ne odlučuje gradonačelnik već ravnatelj ustanove prema procjeni da li je potrebno zapošljavanje ili ne. Ovo nije novo zapošljavanje, ovo je zamjena. Da, pa pretpostavljam da je i potrebna. Kuća bajke još uvijek ima dobre rezultate i koliko ja znam samo 2 djelatnice operativno rade, a trenutno sama ravnateljica uskače kad je potrebno i naravno da je potrebno. Mislim da nema uopće tu dileme da bi išli u zapošljavanje da nije potrebno. To mi je pitanje malo nesuvislo mogu reći, ali eto. Potrebno je. Ja bih zamolila pisani odgovor na ovo pitanje. Može, dapače. Dobro, što se tiče drugog pitanja, da li Renete odlazi i otpušta radnike, nemam informaciju tu, to je ipak privatna tvrtka koja ja ne znam, mogu reći da sam ne tako davno razgovarao s jednim djelatnikom, običnim operativcem djelatnikom i on mi je rekao da nešto sa HEP-om u isporuci struje rješavaju i da bi trebali krenuti sa proizvodnjom, ali sa vodstvom nisam baš dugo razgovarao jer nemam informaciju o napuštanju radnika. Da imam tu informaciju reagirao bi, otišao bi sigurno razgovarati sa vodstvom poduzeća, tako da stvarno ne znam tu informaciju. Pa eto, sad ste dobili od mene, pa evo vam prilika za razgovor. Pa evo, hvala lijepo na informaciji. Dobro je da ste informirani. Ja ću svakako prvom prilikom se javiti upravi poduzeća da pokušamo razgovarati, da vidimo u čemu je problem i da li je to stvarno istina. Zahvaljujem. Drugi za pitanje javio se je, upisao se je vijećnik Neven Vujnović, ima 2 pitanja, oba dva postavlja gradonačelniku. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, gradonačelniče, zamjenici, kolegice i kolege vijećnici, slušatelji Radio Oglina, svi ostali prisutni na sjednici. Evo ja ću postaviti 2 infrastrukturna pitanja kratka. Prvo pitanje bilo bi vezano za asfaltiranje cesta. U pojedinim mjesnim odborima izvršeno je asfaltiranje cesta, no međutim predstavnici drugih mjesnih odbora pitaju kada će se asfaltirati u njihovim mjesnim odborima, te me zanima da li će se nastaviti asfaltiranje po ugovoru koji je sklopljen za asfaltiranje cesta i dalje. I drugo pitanje vezano je za izgradnje mrtvačnica na ruralnom području, pa evo konkretno me zanima stanje mrtvačnica u Drežnici, Jasenku i Donjim Dubravama. Hvala lijepo.
Zahvaljujem. Gradonačelniče, izvolite. Što se tiče prvog pitanja asfaltiranja nerazvrstanih cesta, u 2020. godini je potpisan okvirni sporazum na 4 godine. U ovoj godini je potpisan ugovor sa tvrtkom Arkada koja je u stvari i po javnom natječaju u okvirnom sporazumu dobila posao za tekuće i investicijsko održavanje nerazvrstanih cesta. Ovogodišnji ugovor, ako se ne varam, je potpisan na negdje oko 2.400.000 kuna zbrojeno investicijsko i tekuće održavanje, i tekuće održavanje je gotovo istrošeno, to je nekih 700 do 800.000 kuna, ali je u ovom rebalansu ćemo tu malo sredstva podignuti. Trenutno su ekipe na terenu i ovih dana završava asfaltiranje u sjevernom dijelu grada na ruralnim područjima. Jedan dio je već izvršen u južnom dijelu i svakako radne ekipe dolaze već idući tjedan poslije Dana grada u Ogulin. Rješavat će se još i zapadni dio ruralni koji je ostao, Jasenak, Drežnica, Hreljin, Ogulinski, i onda se prelazi u sam uži dio grada, tako da će sva sredstva koja su planirana u ovoj godini sigurno biti iskorištena i onaj plan asfaltiranja koji je i asfaltiranja i rekonstrukcija, to jest popravaka nerazvrstanih cesta posložen početkom godine, bit će izvršen, a vidjet ćemo još do kraja, ako bude trebalo i dodavati sredstava, pokušat ćemo i dodati. Šta se tiče drugog pitanja, mrtvačnice Drežnica i Jasenak, mrtvačnica Drežnica je potpisan ugovor o građenju i ovih dana do kraja 9. mjeseca sigurno će biti uvođenje u posao, tako da kreće gradnja mrtvačnice u Drežnici, a isto tako ovih dana će biti potpisan ugovor o projektiranju mrtvačnice u Jasenku. Tu će biti puno lakše jer će biti tipska mrtvana kao u Drežnici, tako da će to u vrlo kratkom roku biti isprojektirano, samo procedura, posebni uvjeti i potvrde na projekt će malo duže potrajati. I ja se nadam da ćemo čak i do kraja ove godine imati projekt, jer imovinsko-pravni odnosi su riješeni i u idućoj godini bi ta mrtvačnica trebala ići u gradnju, jer su ta ruralna područja još ostala sa većim brojem stanovnika, ostala bez mrtvačnica i mislim da je to potreba i da to svakako moramo završiti do kraja. I bilo je još jedno pitanje Donje Dubrave, je li tako? Donje Dubrave, neke aktivnosti su bile, mrtvačnica u Donjim Dubravama je u funkciji, ali evo kako ima sredstava tako se uređuje i oprema polako, tako da i ja vjerujem do otprilike pola godine do godinu će biti potrebno još da se u potpunosti završi uređenje u mrtvačnice u Donjim Dubravama. Zahvaljujem gradonačelniku, zadovoljni sa odgovorom je. Prelazimo na treće pitanje, odnosno vijećnika Zlatka Mrvoša koji ima 2 pitanja i upućuje ih obadva gradonačelniku. Hvala lijepo predsjedniče, pozdravljam vas i ostale službenike, gradonačelnika sa zamjenicima, kolegice i kolege vijećnike, slušateljice i slušatelje Radio Ogulina, izvjestitelje i sve ostale koji se nalaze u dvorani ili nas slušaju. Moje prvo pitanje bit će malo neugodno. Čujem od roditelja da neka djeca u Ogulinu nisu dobila radne bilježnice. Prvo što sam rekao nije istina, obzirom da su ih moji unuci dobili. Drugo, šok, istina je. Neka djeca nisu dobila radne bilježnice. Sad, mene interesira,
Gradonačelniče, da li imate neka saznanja o tome i interesira me direktna odgovornost onoga ko je opstruirao ili bojkotirao uzimanje radnih bilježnica od strane djece? To je prvo pitanje. Moje drugo pitanje odnosi se na semaforizirano raskrižje, mislim da bi ga trebalo biti kod Hačka u Ogulinu, da li ide u realizaciju i kakva je mogućnost realizacije ove godine. Naime, svjedoci smo uređenja naselja Struga. Naselje Struga je uređeno sa poprečnim cestama koje su dovoljne širine, ceste izgledaju normalno i poveznica su sjeverne glavne prometnice kroz grad Ogulin, županijske ceste 34-101, koja ide Lomošćanskom ulicom, ulicom Bernardina Frankopana, raskrižje sa Strugom i raskrižje sa ulicom Petra Preradovića. Naime, ta ulica, odnosno to raskrižje po izgradnji ulice Augusta Šenoje kod bivše Vage će biti jedna od ozbiljnih obilaznica za teretna vozila i za osobna vozila oko grada, odnosno siguran sam da će se rasteretiti promet teretnih vozila državnom cestom D42 minus bolnice. Znači kod bolnice. Sad interesira me u kojoj fazi je i kako će se realizirati promet na tom raskrižju. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Odgovor daje gradonačelnik. Izvolite, gradonačelniče. Prvo pitanje radne bilježnice za osnovnoškolce je vrlo jednostavno, ali vrlo kompleksno pitanje, jer mi uvijek od jednostavne stvari znamo napraviti i kompleksnu. Grad Ogulin je, od kad sam ja postao gradonačelnik tamo 2017. financirao osnovnoškolcima udžbenike. Nemojte me za riječ držati da li je to bilo još i 2018. ali 2018. ili 2019. je ministarstvo odlučilo financirati udžbenike, a sredstva koja smo imali na raspolaganju za kupnju udžbenika preusmjerili smo na kupnju radnih bilježnica. Prošle godine osigurano je 220.000 kuna u gradskom proračunu za kupnju radnih bilježnica i to je bilo sasvim dovoljno, nešto malo je bilo i viška, sasvim dovoljno za naše dvije osnovne škole, osnovnu školu Ivanu Brlić-Mažuranić i prvu osnovnu školu. Naravno da smo u proračunu za 2020. isplanirali jednaku visinu sredstava, to je 220.000 kuna. Javne nabave su provodile škole, mi smo samo sredstva prebacili kao kapitalnu donaciju i sve su provele osnovne škole. Nakon provedbe javne nabave došla je obavijest da radne bilježnice u osnovnoj školi Ivane Brlić-Mažuranić koštaju 100 i nešto malo više tisuća kuna, a u prvoj osnovnoj školi cijena je 160.000 kuna. Moram reći da me to zaprepastilo jer su to ogulinska djeca i to su samo dvije osnovne škole na području grada, da se to nije moglo nekako uskladiti, jer ne vjerujem da je ta i količina i cijena toliko različita. Nakon toga sam se malo informirao o postupku nabavke i udžbenika i radnih bilježnica i doznao sam da je naputak ministarstva da sami učitelji i nastavnici mogu odabirati proizvođača kojeg žele. Ako se ne varam, mi u Hrvatskoj imamo 3 proizvođača, to su Profil, Školska knjiga i nemojte me pitati za trećeg. I očito je tu nekakva razlika nastala. Dvije škole i ne isti kriteriji. Ne mogu vjerovati da se to može dogoditi. Da jedna škola sa 50.000, to je gotovo 50% skuplje. 40 možda. To je ono što me iznenadilo i razočaralo u stvari. Da se može uopće ići na način da jedno dijete ima bolje knjige, jedno lošije. Kao da živimo u dvije države, Austriji i Bugarskoj. A živimo u jednom gradu. I tu je u stvari došlo do tog problema
i mene osobno nazivaju roditelji gotovo svaki dan zašto moje dijete nije dobilo udžbenik, radne bilježnice. Nikakve odgovornosti gradonačelnika niti grada, osigurano je 110.000 kuna za svaku školu. Šta se dogodilo u javnim nabavama neću ulaziti. Evo, rebalansom ovog proračuna vidjet ćemo kasnije u ne znam koja je točka dnevnog reda, to točno podigli smo sredstva da sva naša djeca dobiju udžbenike, radne bilježnice koje su zatražili i nadamo se da će se taj problem u budućnosti rješavati. Da te samo 2 škole na području našeg grada uspiju sjesti za jedan stol i dogovoriti se da naruče iste bilježnice, da djeca s područja našeg grada imaju iste uvjete. Da jedan nema 3 radne bilježnice, jedan jednu. Mislim da je tu čitavi bit problema. I evo, bit će riješeno kroz rebalans proračuna, bit će osigurana dodatna sredstva i nadam se da će svi dobiti radne bilježnice. Što se tiče drugog pitanja, semafori na raskršću, kako mi to kolokvijalno zovemo Hačko raskršće, ulice Preradovićeve ulice i ulice Bernardina Frankopana, da, svakako, evo, dovršili smo uređenje, produžetak Preradovićeve ulice, to je spoj ulice Bernardina Frankopana i Bolničke ulice. To je jedna izuzetno bitna transverzala u gradu Ogulinu i koliko pratimo i koliko imamo informacije, promet tom ulicom je jako povećan i gužve na raskršću Hačko su sve veće i veće. Sporazum sa Bernardina Frankopana je ulica, županijska ulica lokalnog karaktera i sa županijskom upravom za ceste smo sklopili sporazum da će grad financirati dokumentaciju i ishođenje građevinske dozvole, a županijska uprava za ceste isfinancirat će gradnju semafora, to je semaforizaciju naselja. Tražili smo procjenu troškova, to je nešto malo manje ispod $500.000 kuna. Razgovarao sam sa direktorom županijske uprave za ceste, on je rekao da to ne može isfinancirati i evo predložio sam da grad pola sredstava osigura u proračunu i vidjet ćemo kasnije kod rebalansa proračuna da je osigurano 250.000 kuna i čekamo sporazum sa županijskom upravom za ceste i nadamo se da će taj semafor koji je prijeko potreban i u pravu ste biti ove godine izrealiziran i da ćemo to frekventno raskršće u stvari staviti u funkciju po svim pravilima struke, prometne struke. Isto tako time ćemo riješiti jedan dosta veliki problem za naše građane jer polaganje C kategorije u gradu Ogulinu nije moguće upravo zbog tih prometnih propisa i pravila jer naši kamioni nemaju pristup sadašnjem semaforu u centru grada i zbog toga autoškole koje to rade ne mogu dobiti određene licence. Prve korake smo poduzeli sa rješavanjem nekih znakova, ali semaforizacija tog raskršća je u tom smislu bitna i oko 50 naših građana ide polagati C kategoriju svake godine u Karlovac, Zagreb ili Rijeku i evo cilj je bio da im omogućimo da te ispite polažu u gradu Ogulinu i samo semaforizacija će to omogućiti da bi mogli dobiti licencu za takva polaganja. Evo, toliko ima ako još nešto mislite. Zahvaljujem. Sljedeći u knjigu vijećničkih pitanja se upisao vijećnik Nikola Požega. On ima 2 pitanja i oba upućuje gradonačelniku. Izvolite, vijećniče. Hvala. Najprije pozdravljam sve prisutne i slušatelje Radio Ogulina. Prvo pitanje je kad možemo očekivati otvaranje reciklažnog dvorišta, a drugo je vezano uz
zamjenu starih svjetiljki javne rasvjete sa LED svjetiljkama, pa se nakon završene zamjene pojavljuju potrebe za dodatnim svjetiljkama zbog smanjenja rasipanja novih svjetiljki. Pa pitam gradonačelnika kada će to biti riješeno i kako. Zahvaljujem. Gradonačelniče, izvolite. Hvala na pitanju. Otvaranje reciklažnog dvorišta je vrlo brzo. Reciklažno dvorište je dobilo uporabnu dozvolu otprilike prije 15-ak dana. Slijedi upis u registar reciklažnih dvorišta. Reciklažno dvorište mora biti prenešeno na upravljanje stambeno-komunalnom poduzeću, jer gradska uprava po zakonu ne može upravljati sa takvim objektom, i ta dokumentacija je odrađena, znači prenešeno u ingerenciju stambeno-komunalnog poduzeća. Stambeno-komunalno poduzeće mora izvršiti doregistraciju djelatnosti, šta je evo prije 2 dana izvršeno, to jest potpisano kod javne bilježnice. Sve odluke skupštine su, odrađena je skupština i sve odluke skupštine su prosljeđene u Trgovački sud. Čekamo rješenje Trgovačkog suda o izmjeni djelatnosti i nakon toga se kreće u postupak unosa u registar reciklažnih dvorišta, i tek kada budemo unešeni u taj sustav moći ćemo krenuti sa radom reciklažnog dvorišta i primanje i zbrinjavanje reciklabilnih frakcija otpada u gradu Ogulinu. Ja mislim da će to biti negdje u mjesecu listopadu, najkasnije studeno, da krećemo u punu funkciju. Što se tiče zamjene javne rasvjete, da, u tijeku je projekt izmjene javne rasvjete u LED rasvjetu po ESCO modelu, po energetskom pregledu koji smo mi obavezni raditi svakih 5 godina. Je izrađen projekt izmjene svih lampi na području grada Ogulina koje obasjavaju javne površine. To je vrlo bitno znati, jer iz bivših godina je u mnoge privatne površine su povučene linije napajanja javne rasvjete i puno imamo lampi koje svijetle i obasjavaju privatne površine. Znači, trenutno se provodi zamjena lampi samo onih lampi koje obasjavaju javne površine. Projekt bi trebao, sama izmjena bi trebala biti gotova do 30. rujna, onda se kreće u novi energetski pregled koji će trajati otprilike 2 mjeseca, gdje treba biti ustanovljeno da li su ispoštivane oni rezultati projektiranja, to jest ušteda od 72% ako se ne varam na električnoj energiji, i nakon toga kreću ispravke onih lampi, zamjene, podešavanja ili ugradnja potpuno novih stupova i lampi gdje se ne dobiva određeno propisano za osvjetljenje po kategorizaciji ceste koje je isprojektirano. Imamo dojava građana da takvih lampi ima, konkretno u naselju Struga, vikend naselju Sabljaci, naselju Krči, i te lampe će svakako biti zamijenjene, da bi se ili zamijenjene ili podešene, već to će struka odrediti, da bi dobili onaj nivo osvjetljenja koji je propisan zakonom. Tako da taj projekt nadamo se da će u potpunosti završiti do 31.12. ove godine i da ćemo pustiti u funkciju kompletnu javnu rasvjetu i ostvariti projektirane uštede od 72 ili 3%, nemojte me držati za riječ, teško je sve brojke pamtiti. A onda nas iduće godine očekuje svakako
veliki broj stabala koji su na privatnim površinama i koji u stvari zaštićuju ili priječe svjetlost da dopre na javne površine i to je jedan ogroman i veliki posao koji će morati biti planiran i u proračunu iduće godine da bi u stvari dobili onaj pravi i 100% efekt osvjetljenja na javne površine i isto tako isključivanje onih lampi koje su postavljene na privatne površine, a vjerujte mi ima ih dosta. Tako da ćemo ostvariti jednu veliku uštedu, imati kvalitetniju javnu rasvjetu i daleko manje svjetlosno zagađenje koji sami znamo da je u ovim ekološkim uvjetima vrlo bitno. Evo, toliko ako ima još pitanja. Zahvaljujem gradonačelniku. Sljedeći je na redu vijećnik Tomislav Lipuščak koji ima 2 pitanja koje oba upućuje gradonačelniku. Vijećniče, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče. Pa evo 2 pitanja upućena gradonačelniku Domitroviću. Prvo je vezano uz Bjelin investiciju u poduzetničkoj zoni, iako smo se toga dotakli kroz, možemo reći, prve 2 točke, ali ipak možda da malo još pojasnim, odnosno dobijemo još više koju informaciju. Naime, u siječnju 2018. godine Bjelin je kupio 224.000 kvadrata zemljišta u zoni, a u lipnju iste godine još dodatnih 100.000 kvadrata. Tada smo svjedočili najavama da bi prve tvorničke hale trebale biti gotove do početka 2019. godine, a i vi ste u par navrata najavljivali otvaranje za Dan grada, ako se ne varam, isto 2019. godine. Budući da je rok od 2 godine za pokretanje proizvodnje prošao, dijelim zabrinutost brojnih građana grada Ogulina, ali i zaposlenika Bjelina koji nam se često obraćaju i pitaju što se konkretno događa i kakva je trenutna situacija s tom investicijom. Ponovit ću, rok od 2 godine je prošao, najave su bile da će biti u 2019. pokrenute proizvodne hale, pa možda ako imate iz prve ruke možda nešto više informacije i kakvo je stanje. I naravno svima nam je u interesu da se što prije krene, da ova investicija zaživi na dobrobit svih građana grada Ogulina. A drugo pitanje vezano je uz rješenja za komunalnu naknadu. Stvarno smo ih dugo, možda i predugo čekali i već smo nekoliko puta ispitivali na gradskom vijeću kada će ista stizati. Evo, stigla su uz kašnjenje od nekih pola godine, međutim ono što je problem i zbog čega se opravdano buni dio naših građana je to da su neki su i nakon pola godine dobili po 2 rješenja, jedno putem pošte, jedno putem dostavljača. Bilo uistinu raznih tu kombinacija, da su došla 2 rješenja sa istim iznosima, ali različitim urudžbenim brojevima, da je došlo rješenje jedno sa različitim iznosima na rješenju, jedan iznos na uplatnici, tako da mogu reći da smo ih dugo čekali. Slušali smo isprike kako je riječ o dosta opsežnom poslu i slažemo se da je. Na kraju, ako se ne varam, i zaposlili smo u gradskoj upravi osobu koja bi trebala se s time baviti, međutim evo nakon pola godine opet imamo, blago ću reći, pomutnju i nezadovoljstvo dijela građana koji su tako dobili nekoliko rješenja, različitih iznosa, različitih urudžbenih brojeva, pa me zanima šta se tu dogodilo. Hvala. Zahvaljujem na pitanjima. Gradonačelniče, izvolite. Pa evo, što se tiče prvog pitanja i investicije tvrtke Bjelin, moramo biti svjesni da je to privatna poduzeće i privatna investicija na koju mi kao gradska uprava ne možemo niti ne želimo utjecati. Primamo samo informacije, u redovitom smo kontaktu i eventualne probleme koje tvrtka ima prilikom investicije promptno rješavamo i sama ova izmjena urbanističkog i prostornog plana je dio te procedure. Nije apsolutno zaustavila investiciju. Naprotiv, u prošlom, to jest u ovom tjednu su započeli radovi na investiciji, a svi mi, a i vi vijećniče, morate znati da je u prošlom kvartalu pad BDP-a 15%, a investitori ne dolaze kod nas, ispričavam se, što smo mi lijepi i što smo pametni, nego dolaze oploditi svoj kapital i u ovo nestabilno vrijeme i epidemiološko, a pogotovo gospodarski, jer nas gospodarska kriza tek očekuje u idućoj godini. Ja vjerujem, barem bi se ja tako ponašao kao investitor, išao bi oprezno u investiciju, tako da su neki koraci vjerojatno sa njihove strane opravdano usporeni,
ali nisu zaustavljeni, što je najbitnije. Naši građani uvijek sve znaju, mi imamo 13.000 selektora nogometne reprezentacije u gradu Ogulinu, to nam je svima jasno, ali moraju biti strpljeni i investicija sigurno nije zaustavljena, ide dalje. Evo, prvi radovi su započeli ovaj tjedan. Da li će to biti u onom obimu i onom dinamikom kojom je planirano i kojom je najavljeno te 2018. godine, ja ne vjerujem, jer moramo se postaviti u tu situaciju ove teške gospodarske krize koja nas očekuje, ali i neizvjesnosti sa epidemiološkom situacijom. Tako da će se oni svakako nastojati prilagoditi, ali ono što je najbitnije, investicija se ne zaustavlja i koliko ja imam informaciju, ovi postojeći proizvodni kapaciteti rade 100% snagom i tržište nije zaustavljeno, konstantno šire tržište i potreba za povećanjem proizvodnje postoji. Ja se ispričavam, malo je teško govoriti ispod maske. Šta se tiče drugog pitanja, rješenja za komunalnu naknadu, da, to je jedan izuzetno opsežan i kompliciran posao zbog toga što se godinama, ja neću sada reći točne godine, ali minimalno 15 godina, sustav komunalne naplate je provodilo stambeno komunalno poduzeće u jednom starom elektroničkom sustavu koji je u potpunosti zastario i taj sustav nije ažuriran. Krenuli smo u preuzimanje tog sustava prvenstveno zbog smanjenja troškova, jer nas je to koštalo oko $500,000 kuna na godišnjoj razini, a to vam je vrlo lako izračunati 4 čak do 5 plaća službenika na godišnjoj razini. Sa tom aktivnosti krenuli smo još 2019. godine. Informatički sustavi nisu bili kompatibilni, potrebno je sve uskladiti sa našim postojećim informatičkim sustavom, knjigovodstvenim, računovodstvenim, ali i komunalnim, i evo to je potrajalo jedno duže vrijeme. Ja vam garantiram potpuno opravdano, oko 6.000 korisnika je trebalo prenijeti, a samo greška u č i č je greška koju sustav ne prepoznaje. Naziv ulica, mogu vam konkretan primjer reći, ako se ulica zove ulica B. Frankopana, u drugom sustavu je UL Bernardina Frankopana, već imamo grešku koju moramo ispraviti. I to uređenje sustava će trajati još, vjerujte mi, 2 godine. A samo ažuriranje površina na koje se naplaćuje komunalna naknada zasigurno i duže. Nije osoba zaposlena u gradskoj upravi za pomoć pri tim poslovima. Upravo je raspisan natječaj u gradskoj upravi za osobu koja će biti na tim poslovima, jer na tim poslovima rade 2 ženske osobe, jedna na pola radnog vremena, jedna na puno radno vrijeme, uza sve one poslove komunalnog redara redovite koje rade, i došlo je tu do uskog grla. Te 2 osobe ne mogu više to stizati, zbog toga smo raspisali natječaj za komunalnog redara koji će svakako pokušati olakšati i ubrzati te procese. Ja vjerujem još 2 do 3 godine dok se baza potpuno uspostavi. Kroz projekt iz EU fonda Pametni grad smo izrealizirali snimanje kompletnog područja grada, izrada novog DOF-a koji će sada biti preklopljen sa GIS sustavom, i tu ćemo moći izračunavati površine
na kojima se naplaćuje komunalna naknada i obuhvatiti sve one koji nisu uvedeni u sustav, a ujedno ispraviti ove greške koje su se pojavljivale u starom sustavu, a time i povećati naplatu i prihode komunalne naknade, jer znamo da komunalna naknada, prihod od komunalne naknade je namjenski i troši se za održavanje javne rasvjete, održavanje javnih površina, održavanje grobalja i još 2 stavke, ne znam ih napamet, ali prihod nam je 2.700.000 na godišnjoj razini, a samo trošak javne rasvjete je toliko. Znači da se sve ovo drugo financira iz općih prihoda, a to nije dobro. Eto, ja bi toliko, imate dodatnih pitanja. Izvolite vijećniče. Evo, zahvaljujem. Pa evo, što se tiče i Bjelina, naravno da je to privatno poduzeće, rekli ste da ne možemo, ne želimo utjecati na njih, a opet velim, što ste rekli, eventualne probleme promptno rješavamo. Naravno da nam je svima u interesu da to što prije zaživi kako ne bi imali nekakvih negativnih posljedica, ne samo i sa Bjelinom, nego nadam se da ćemo u tom smjeru ići i prema Renetehu, i vijećnica Zlata je imala također to pitanje, tako da se nadam da ta investicija će ipak ugledati svjetlo dana u našoj zoni, budući da zauzima veliki prostor i ima veliku budućnost. Što se tiče komunalne naknade, ja vas shvaćam da je to i razumijem izuzetno opsežan posao, međutim građanima smo najavljivali da će biti gotov do kraja 2019. godine, pa se to prolongiralo, na kraju je to završilo u praktički drugoj polovici 2020. godine, pa moramo i njih razumjeti kada su nakon toliko čekanja dobili nekoliko računa koje nekima predstavljaju, možemo reći, problem ovisno o platežnoj moći, ali jednako tako i nesnalaženje, pogotovo one, možemo reći, starije populacije koje su dobile 2 rješenja, koje su dobile različite iznose, i na tom tragu ide ovo pitanje, zapravo ne toliko pitanje nego koliko kritika, odnosno zamolba da u budućnosti to pokušamo na što bolji način riješiti, kako ne bismo radili pomutnju, nelagodu ili nesigurnost kod naših građana. Što se tiče referenta za komunalnu naknadu, ako se ne varam, u mjesecu veljači je proveden natječaj u gradu Ogulinu i zaposlen je referent za komunalnu naknadu, komunalni redar, tako da što se toga tiče mislim da je tu možda bilo prostora za dodatno poboljšanje. Hvala. Zahvaljujem. Gradonačelnik ima još dopunsko. Da, referent za komunalnu naknadu je zaposlen, ali to je referent za komunalnu naknadu, a u ovim poslovima, redovnim dnevnim poslovima, će biti zaposlen komunalni redar, to jest 2 osobe koje trenutno rade taj posao, angažirane su na uređenju sustava komunalne naplate komunalne naknade i nedostaje komunalni redar. Komunalni redar je izuzetno kompleksan posao, onaj ko poznaje Zakon o komunalnom gospodarstvu to i zna, a svakako ti problemi prema građanima se ispravljaju na dnevnoj bazi. Vjerujte mi, jako puno građana dolazi u gradsku upravu, a ponovit ću, to je posljedica izuzetno loše uređenog starog sustava koji je povučen u novi prilikom transformacije sustava. Te su greške, da kažem, isplivale na površinu, a 6.000 rješenja, vjerujte mi, po zakonu vjerojatnosti mora doći do 10% grešaka. Rješenje za naplatu komunalne naknade, uplatnice, rješenje za naplatu komunalne, za naplatu vodne naknade, pa uplatnice, to vam je oko 12-13 tisuća dokumenata, sve kuvertirati, upakirati, to je jedan ogroman posao koji se je radio ručno i evo u nabavci smo sada trenutno stroja koji će to u budućnosti printati i pakovati i zamijeniti jedan dio rada naših djelatnika da se olakša i ubrza i da budemo precizniji i točni, i svakako da se na tome rade. I ponovit ću, to je sustav, veliki, ogromni sustav, i ja mislim da ovih 8 mjeseci, ako se ne varamo koliko smo izgubili, da smo napravili jedan ogroman posao, ali još 2 do 3 godine će trebati da to
uredimo 100%, a i to ćemo, garantiram, napraviti. Zahvaljujem. Sljedeći pitanje postavlja vijećnik Milan Sabljak. Hvala lijepa predsjedniče. Evo, moja pitanja će biti vezana za aktivnosti na prodaji imovine bivše tvrtke HOC Bjelolasica i zapravo buduće planove. Idem redom. Iz medija smo saznali da je nakon niza pokušaja prodaje ipak prodana HOC Bjelolasica i vjerujem da smo svi zainteresirani za oživljavanje i stavljanje u funkciju svih sadržaja koji postoje na lokaciji kao i za budući napredak. Razumijem, riječ je o privatnim, ne znam je li to društvo, je li fizička osoba ili neka udruga ili nešto drugo. Razumijem interese budućeg vlasnika, on određuje što će i kako dalje raditi i kako će funkcionirati, ali ovdje je riječ, mislim, i o nekom i zbilja o općem interesu grada i svih stanovnika, naročito evo i Jasenka kao jedne turističke destinacije, da se u buduće vrijeme tamo nešto počne događati. Pa molim da kontaktirate nove vlasnike ili vlasnika, te da nam dostave svoje planove obnove i predvidivu dinamiku realizacije tih planova. Mislim da bi bilo, osim ovog što pitam, mislim da bi bilo pametno, odnosno predlažem, da se novi vlasnik pojavi na nekoj budućoj sjednici ovog gradskog vijeća i da nam prezentira što to kani, na koji način i u kojem vremenu, jer znamo kako Bjelolasica je funkcionirala, razloge zašto sada ne funkcionira, a i za budući turističko-gospodarski razvoj cijelog ovog kraja i turističke ponude. Velim, jako smo zainteresirani da se to razvija, a naravno bit će i dodirnih točaka sa gradom, gradskom upravom, vjerojatno i ovim gradskim vijećem, da se tu neke stvari moraju još i uređivati i naravno suradnju otpočeti. Evo, to je jedno pitanje. Drugo pitanje je vezano isto tako za bivšu imovinu HOC Bjelolasice, a tiče se lokacija restorana Sabljaci. Znamo da je prije nekoliko godina to zemljište i ta lokacija prodana. Znamo i vlasnika. Tada je bilo obećanje i započela aktivnost na projektiranju ugostiteljskog smještajnog objekta. U jednom trenutku je ta aktivnost zakočena i ona se ne događa. Isto tako, osim privatnog interesa, tu postoje i zbog lokacije, zbog ostalih sadržaja i budućnosti svega onog što je na Sabljacima dosad stvoreno, da pitamo tog vlasnika što su njegovi planovi, u kom smjeru ide, da li će pokrenuti projektiranje ili izgradnju, da li će ići u prodaju ili nešto drugo, ali ipak je cilj i interes da se tamo nešto u budućnosti dogodi u smislu ugostiteljskog, turističkog, smještajnog ili već nekog drugog sadržaja. Evo, hvala vam lijepa. Zahvaljujem. Gradonačelniče, izvolite. Hvala lijepo. Evo, mislim da ste postavili vrlo bitno pitanje za razvoj grada Ogulina, pogotovo turistički razvoj grada Ogulina. Svi mi imamo i određeni dio nostalgije prema našoj Bjelolasici, ali najbitniji su oni pragmatični razlozi i činjenica da je u tom poduzeću radilo u onom najboljim godinama u 2005. 6. 7. oko 200 djelatnika i svi su redovito primali plaću, a i to je bila jedna destinacija koju su koristili i naši Ogulinci, a i naši građani čitave Republike Hrvatske, ali dolazili su i ljudi iz Slovenije i susjednih zemalja.
Nažalost, dogodilo se šta se dogodilo sa HOC-om Bjelolasica i 2017. kada sam preuzeo dužnost gradonačelnika grada Ogulina, 2 puta sam kontaktirao direktno stečajnog upravitelja koji nije imao apsolutno nikakve želje niti volje da se to riješi. Objavljivao sam javno svako moje nastojanje, svaki moj razgovor sa potencijalnim investitorima. Bilo je tu i ljudi iz Kine, bilo je to ljudi iz Hrvatske. Posljednji kontakt bio je sa ambasadorom Azerbejdžana. Dolazili su kod mene u ured, razgovarali smo o problemima, o onim prvim problemima koji logikom stvari trebaju tištiti i zanimati investitore, jer kao što sam i malo prije rekao, nijedan investitor u Ogulin ne dolazi jer je Ogulin lijep grad, nego dolazi da oplodi svoj kapital. To oni koji se bave privatnim biznisom sigurno znaju, a znaju i svi ostali, nema tu puno se šta o tome raspravljati. Svi ti potencijalni investitori su dolazili kod mene. Ono što je bilo u mojoj ingerenciji da im iz svog privatnog znanja o Bjelolasici, jer sam dugo godina surađivao sa tvrtkom Bjelolasica i sa svojom bivšom tvrtkom, pa sam dosta i znao, a ipak su tu i naši Ogulinci radili i vodili taj HOC i sa bivšim direktorom imam odlične odnose, Tomislavom Paškalinom, tako da sam dosta toga znao o Bjelolasici i sve sam to prenosio sa potencijalnim investitorima. No međutim, svi oni kada su napravili neku matematiku, što je i najbitnije u ovoj priči, izgleda da nisu pronašli modus da će tu oploditi svoj kapital, već da bi moglo doći do problema u toku realizacije projekta. Tu je trebao jedna šira podrška Ministarstva državne imovine, županije, no međutim tu nismo dolazili do plodnog tla. Niko nije reagirao na Bjelolasicu. Eto, to je bilo ono šta je bilo u mojoj moći da odradim i da uputim i obavijestim te potencijalne investitore, a vjerujte mi, bilo ih je oko 10-ak. I dogodilo se je to da su 2 investitora, ja to isto znam iz medija i iz sudskog registra, da su 2 nova investitora kupili dio po dio Bjelolasice, onda je na kraju otkupljen i onaj treći pod branom od trećeg investitora. Mene niko, apsolutno niko, ničime nije kontaktirao i ne znam ko su ti ljudi, koja im je namjera i šta će raditi sa Bjelolasicom. To je privatni kapital koji je, ja vjerujem, uplaćen i tu priča gradonačelnika završava. Ja ću vam reći svoje osobno mišljenje, a mislim da ćete ga shvatiti i primiti. Investitor koji ozbiljno dolazi, bilo na Bjelolasicu, bilo na koje drugo područje, ulaže neki novac da bi ga oplodio, da bi krenuo s ozbiljnom investicijom, bilo to u turizmu, bilo to u proizvodnji nekoj, bilo to u usluzi ili bilo kojem drugom segmentu, mora imati najprije infrastrukturu. Znači pristupnu cestu, odvodnju, dovodnju, pitku vodu hoću reći, javnu rasvjetu, odvoz komunalnog otpada i sve ono što spada u komunalnu infrastrukturu da bi mogao izrealizirati investiciju. Meni je vrlo, vrlo čudno i simptomatično da takvi investitori koji su u ovih posljednjih 2 mjeseca uložili oko 9 milijuna ili 10 milijuna kuna u kupnju takvih objekata, da nisu posjetili lokalnu samoupravu. To je vrlo čudno i vrlo indikativno,
ali sve je čudno i indikativno od samog početka. Tako da vam ja konkretnu informaciju ne mogu dati. Ono što sam iz medija saznao sam. Ono što sam u Google pretraživaču pronašao, to je da je onaj prvi dio, to je poduzeće koje je otkupilo onaj prvi dio na natječaju, ima jednog zaposlenog i 20.000 temeljnog kapitala, 20.000 kuna, a drugi investitor, ako uguglate, sve vam je na češkom, ja češki ne razumijem stvarno, nešto engleski da, ali češki nikako, tako da ni tu nisam uspio ništa istražiti. Da li će se tu razvijati neka investicija i kako uopće pozvati novog vlasnika na razgovor, nemam kontakta, mogu se potruditi, ali mislim da će to biti pucanj u prazno i da je to još jednom hrvatski model privatizacije uspio i da nažalost naša Bjelolasica nema budućnost. Eto, to je moje, govorio sam, to je moje osobno i privatno mišljenje, a ja ću svakako dati sve od sebe da uspijemo stupiti u kontakt sa novim vlasnicima. Što se tiče restorana Sabljaci, nekoliko puta sam razgovarao sa gospodinom Marijanom Sokolovićem, vlasnikom poduzeća Air Albatros, koji je otkupilo zemljište na Sabljacima, to jest onaj zgarište samo restorana. Posljednje informacije su bile da vlasnik prodaje zemljište. Koliko možete proguglati, ne mogu ga nigdje naći da je objavljen na nekom oglasniku, ali želja je prodaje. Spor sudski imamo pokrenut sa poduzećem Air Albatros, jer 2017. kada sam stupio na dužnost pronašao sam otvorenu stavku, to je sporazum između grada i poduzeća Air Albatros o izmjeni urbanističkog plana. Izmijenjen je urbanistički plan, proširena je građevinska zona oko samog restorana, grad je platio svoje obveze, a poduzeće Air Albatros nije ispoštovalo odredbe sporazuma i pokrenut je sudski proces koji evo još dan danas nije završen. Tako da je to jedna informacija. Nažalost da je ta posljednja informacija iz razgovora sa vlasnikom da je samo zemljište na prodaju. Eto, i pokušat ću i u neko dogledno vrijeme ponovno razgovarati sa gospodinom da vidimo kakva je sada situacija, da li se šta promijenilo, ali to je eto nažalost. Svi znamo da je naše jezero prekrasno i vi kao direktor HEP-a puno jako ulažete i hvala vam u ime svih građana grada Ogulina na održavanju okoliša, odličnom održavanju okoliša. Ispričavam se. I mi kao gradska uprava nastojimo dograđivati infrastrukturu na onim dijelovima gdje možemo, gdje smo vlasnici. Evo imali smo ovo ljeto u sklopu manifestacije ljeto u Ogulinu Beach bar i odaziv je bio dobar, ljudi je bilo dosta, odradili smo tamo priključak vode, priključak struje, uskoro očekujemo građevinsku dozvolu šetnice oko jezera, tako da se konstantno radi na jezeru i isto tako i vi kao poduzeće Gojak održavate i to je sve što je u našoj mogućnosti, nažalost. Hvala gradonačelniku. Vijećniče, izvolite. Hvala lijepo predsjedniče. Razumijem sve ovo što ste rekli gradonačelniče. Razumijem i kao što sam rekao interese vlasnika, mogu biti ovakvi, onakvi, mogu biti kratkoročni, dugoročni planovi i ne znam više kakvi, ali u svakom slučaju treba ići prema vlasnicima, ako ne direktno vlasnicima, možda preko stečajnog upravitelja, jer u toj ponudi koju su oni dostavili vjerojatno nešto piše, što su bili planovi, što je interes i nekakva obrazloženja su stavljena.
i nekako vaš pesimizam mi ne sjeda. Bez obzira na okolnosti trebamo se potruditi, ili vi i vaši suradnici, a i svi mi, bez obzira svaki iz svoje pozicije, da se na neki način u onim segmentima gdje možemo pomoći pomogne i da na neki način se zapravo krene vraćati život na u objekte i sadržaje koji su tamo, a obzirom da sam korisnik kroz godine bio, znam i što su skijališta i sve staze i objekti i tako dalje dolje u Vrelu. Šteta je, ili velika bi bila šteta, da vlasnik je vrlo jeftino i za male novce preuzeo sve to, a da nastavi se sa truljenjem i nerealizacijom, a onda je to pogubno za Vrelo, za Jasenak, za grad, za županiju. Evo, nažalost, povijest Bjelolasice nam poznata, hod Bjelolasica i interesi na razini Hrvatske i neke krive odluke su nas zapravo dovele u ovu situaciju. To je jedna stvar. Druga stvar je da gospoda koja su preuzela zemljište na Sabljacima, šteta je da to stoji. Na koncu tamo je i problematično oni temelji, pa uređaj za pročišćavanje i tako dalje. Svojom inicijativom ili inicijativom grada i nas ostalih, tamo čisti se, kosi se, održava se. Nisam primijetio da išto mare o tom prostoru i da gospodare. I zadnje, prostor ispod brane je, evo, u zadnjem nekakvom tom javnom objavnom i prodan. Žao mi je što to nije grad kupio, nisu neke veliki novci, ali mislim da bi grad i udruge na razini grada imale koristi od tog da se kupilo, ali očito zakasnili ste, gradonačelniče. Evo, hvala lijepo. Zahvaljujem, gradonačelnik. Pa da, zakasnio sam, da. Vratit ću se malo natrag sada. Nisam inače nikada pesimist, ja sam realist, a u većini situacija optimist i vrlo sam optimistično krenuo u tu priču sa Bjelolasicom i kad vidite taj naš, nažalost, hrvatski model koji sam već i spominjao, postanete realist, a onda nakon nekog vremena i prelazite u fazu pesimizma, ali ja još uvijek nisam pesimist, ja sam realist i vjerujte mi da ja svake godine obilazim europska skijališta, minimalno jednom, a nekada i po 3 puta u sezoni odem na skijanje u Austriju, Italiju, Francusku, Češku, Njemačku, kako kad, i klimatske promjene su učinile svoje. Skijalište kao skijalište gotovo da je nemoguće, jer u posljednjih 10 godina u Alpama ispod 2500 metara nadmorske visine nemate snijega. Ali nije to pesimizam, to je realizam, ali nije niti Bjelolasica kao skijaški centar jedina moguća opcija. Postoji tu još mnogo opcija i sa raznim investitorima smo i razgovarali o raznim opcijama, ali eto, kao što vi mene ne možete nagovoriti da si kupim Mercedesa jer nemam novaca za Mercedesa, tako ni ja njih ne mogu nagovoriti da oni investiraju 300 ili 500 milijuna u Bjelolasicu, to će odrediti privatni kapital. Vlasništvo je sada jasno i čisto i jednostavno mi kao javna uprava, javna gradska uprava možemo samo čekati koje će poteze povući investitori. Naravno, da pače, ako imate neki kontakt da pokušamo i porazgovarati, ali kažem, ja gledajući sa svoje perspektive da sam investitor, prvo bih išao pitati gradonačelnika jel na toj lokaciji ima vode, struje, pristupna cesta, javne rasvjete, pročistač otpadnih voda, odvoz smeća, a onda bih išao kupiti tu lokaciju za 4,5 ili 9 milijuna
kuna, a to niko nije napravio. Evo, to je prvi onaj najsumnjiviji korak u realizaciji i transakciji tih radnji. Prostor ispod brane, da, nažalost, prošao je, zakasnili smo se javiti na pretposljednji natječaj jer nismo više ni pratili, nažalost. Pripremali smo se javiti na ovaj koji je prošao, no međutim, evo, već su u rebalansu bila osigurana sredstva, ali dogodilo se evo da je neki investitor, isto meni nepoznati, otkupio i to je i meni, vjerujte mi, i meni je žao što nismo uspjeli, ali eto, nadamo se da će taj investitor novi barem taj dio, u taj dio investirati, jer to je isto jedan prekrasan dio pored samog jezera. Evo, toliko, predsjedniče. Zahvaljujem gradonačelniku. Sljedeći je na redu vijećnik Momir Jakšić. Ima 2 pitanja, upućuje gradonačelniku. Izvolite, vijećniče. Sve vas srdačno pozdravljam, posebno slušateljice i slušatelje Radio Ogulina. Isto ovako pitanje, gospodine gradonačelniče, uputio sam vam na 9. sjednici 27. veljače ove godine. 23. listopada 2019., 25. listopada 2019. i 3. siječnja 2020. OG portal je objavio članke o zagađivanju potoka u Salopikima i terena ispod brane jezera. Naime, objavljene su i fotografije iz kojih je vidljivo da se radi o velikim količinama rasola i otpadnog kiselog zelja koji emitiraju nesnosan smrad u okoliš, pa tako i zagorčavaju život pojedinim građanima pored čijih obiteljskih kuća prolazi onečišćeni potok. Također, pisalo je da se radi i o donacijama iz septičkih jama nekih građana. Objavljene su izjave nekih nadležnih službi inspekcija i nekih proizvođača kiselog zelja, ali čini mi se da se ništa nije izmijenilo u pogledu daljnjeg zagađivanja okoliša. Pretpostavljam da će se u moguće rješenje problema uključiti novi vlasnik objekta pod branom, kad to ne može pravna država, bez obzira da li taj novi vlasnik običan ili možda neki neobičan vlasnik. Nije mi namjera opet zagorčavati život proizvođačima zelja, ali postoje načini adekvatnog zbrinjavanja rasola i otpadnog kiselog zelja, pa očekujem da će se svi koji su u obvezi početi ponašati adekvatno odgovorno. Molim vas, gospodine gradonačelniče, da nas upoznate s vašim sadašnjim saznanjima o cijelom slučaju, kako bi konačno proizvođači zelja i ostali građani Salopik sela, Kučinić sela i Sabljak sela opet živjeli u slozi i uvažavanju. Hvala. Zahvaljujem vijećniku Jakšiću. Drugo pitanje. Vam se drugo pitanje mi je totalno ukrao gospodin Sabljak. Zahvaljujemo. Gradonačelniče, izvolite. Hvala lijepo na pitanju. Da, to je već dugogodišnji problem. Nije to problem iz mojeg mandata od 2017. nego se vuče i puno dublje i puno dalje. Eskaliralo je 2018. Evo, vijećnik Jakšić ima i precizne datume kada se to radilo. Ja ne pamtim baš datume, ali to je bilo u 2018. godini. Zagađivanje okoliša je, mislim, da je jedna od najružnijih stvari koje bilo koji pojedinac može raditi, jer okoliš je ono što moramo ostaviti našim najmlađima, našoj djeci, ali i samim nama u našem životnom vijeku, da bi nekako zdravo dočekali starost. Tu se pojavljivalo puno problema, kako je i vijećnik Jakšić to slikovito nazvao, donacije iz septičkih jama, ali donacije iz prerade kupusa, to je poznati rasol, ali i onaj dio ribanog kupusa koji se ispušta prilikom čišćenja i pakovanja tih spremnika za kiseljenje zelja, i sve je to završavalo putem potoka Krnjice u Ogulinskoj mrežnici, nažalost. A onda putem Ogulinske mrežnice se odvodilo čak do Štarija, do onog ponora Ogulinske mrežnice. Di je u podzemlju završavalo, ne znamo.
Kažem, to je bio veliki problem. Nekoliko puta u ovih 2,5 godine je to ili 3 prijavljivano i raznim inspekcijama koje su dolazile, odlazile i pisale su rješenja i ništa nisu rješavale. Ta cesta kojom prolazi oborinska odvodnja je županijska cesta. Isto tako sa direktorom županijske ceste sam nekoliko puta komunicirao i on je prao ruke od toga da se to njega ne tiče, ali ta cesta je ipak županijska cesta. I nakon nekog vremena i previše zagađivanja i previše upozoravanja naših građana odradili smo jedno dubinsko snimanje oborinske kanalizacije od osnovne škole u Kučinićima do negdje do Kupusare Spraja, ako se nešto malo dalje, i ustanovili smo da oko 21 ili 22 prodora iz kućnih priključaka, što donatora septičkih, što donatora kiselog zelja, ulazi u taj kanalizacijski sustav oborinske odvodnje, a on odlazi u potok Krnjica i završava u Ogulinskoj mrežnici. Utvrdili smo činjenice, čekamo elaborat od ovlaštenog poduzeća koje je snimilo taj dio kanalizacije. Kad dobijemo elaborat, sve ćemo proslijediti nadležnim inspekcijama i ja se nadam da je sada došlo ipak vrijeme da se zaustavi ta devastacija prirodne flore i faune i u potoku Krnjici i u Zagorskoj mrežnici. Ako se ne varam, nekoliko puta sam rekao Ogulinska, ispričavam se, lapsus lingue, Zagorska mrežnica. Tako da se nadamo evo da ćemo nakon 2 godine borbe, mogu slobodno reći borbe sa tim problemom, riješiti, da će institucije države, inače jako su spore i trome, ali ovog puta se nadam da smo došli do kraja, ustanovili u potpunosti uzroke i da će to biti riješeno kroz kratko vrijeme. Zahvaljujem gradonačelniku, zadovoljan odgovorom.